Dragi učeniče, dobrodošao na virtualni sat hrvatskoga jezika. Danas je s tobom učiteljica Anita. Nadam se da si dobro, da uspješno rješavaš sve zadatke u nastavi na daljinu. Znam da ti je teško i da ne mogu zamijeniti tvoju učiteljicu, da ti ona nedostaje. Ali ja ću se danas potruditi, a ti ćeš mi biti podrška. Zajedno ćemo ostvariti naš današnji cilj. Naučit ćemo prošlo složeno glagolsko vrijeme perfekt. Pažljivo slušaj izlaganje i prati upute. Pribor koji ti je potreban za rad su bilježnica i olovka i udžbenik Naš hrvatski 5. Ako to već nisi pripremio, molim te, zaustavi izlaganje i pripremi. Naš rad odvijat će se u 4 koraka. Prvo ćemo ponoviti i povezati glagole, gramatička obilježja glagola i prezent, da bi mogao što bolje naučiti, ponoviti i uvježbati novo glagolsko vrijeme, složeno prošlo vrijeme, perfekt. Pa krenut ćemo s ponavljanjem i povezivanjem. Uvijek je dobro povezati sve ono što si učio ranije s onim što učiš sada, da ti bude lakše. Odgovori na ova 3 pitanja. Što izriču glagoli, koja su obilježja glagola i što je prezent. Možeš otvoriti udžbenik Naš hrvatski i pronaći udžbeničke jedinice glagoli i prezent. Prisjeti se što izriču glagoli koja su obilježja glagola, kako je vrijeme prezent i s pomoću kojih nastavaka se tvori prezent. Za taj zadatak imaš 5 minuta. Uvijek kada vidiš ovoga dječaka koji sjedi za stolom i kada vidiš sat s vremenom, znači da se nešto od tebe očekuje. U ovom trenutku očekuje se da ponoviš obilježja glagola i glagolsko vrijeme prezent. Zaustavi izlaganje. Ponovio si što su glagoli. Znači, glagoli su promjenjive riječi kojima se izriče radnja, stanje i zbivanje. Radnja znači neko svjesno, odnosno namjerno djelovanje. To je, na primjer, pjevati, graditi, svirati, jesti, kopati, trčati. Stanje znači nedjelovanje. Ništa se svjesno ne radi. Vidiš ovu koku kako leži na jajima. Mogu biti i glagoli spavati, stajati, živjeti, ljetovati. Zbivanje znači neko djelovanje prirodnih zakona. Cvjetati, kišiti, bojati se, naoblačiti se, svitati. Ponovio si i koja su obilježja glagola. 3 su obilježja glagola: vrijeme, glagolska osoba i broj. Glagoli mogu izricati radnje koje se događaju u prošlosti. Na primjer, Filip je otputovao u prošlost. Radnje koje se događaju u sadašnjosti, znači ovoga trenutka sad. Filip pohađa nastavu. Ili radnje koje se događaju u budućem vremenu. Na primjer, Filip će upoznati robota. Obilježja su glagola i glagolska osoba i broj. Svaki glagol ima 3 osobe jednine i 3 osobe množine. Na primjer, ja pjevam, ti pjevaš, on, ona, ono pjeva, mi pjevamo, vi pjevate, oni, one i ona pjevaju. Ponovio si glagolsko vrijeme prezent. Odgovorio si na ova 4 pitanja. Koje se vrijeme izriče prezentom, kako se tvori prezent, koji su nastavci za prezent i kako glasi prezent pomoćnog glagola biti. Ovo je sažetak udžbeničke jedinice prezent. Ponovit ćemo još jedan puta.
Glagolima se mogu izricati radnje u prošlosti, sadašnjosti i budućnosti. Prezent je glagolski oblik kojim se izriču radnje u sadašnjem vremenu. Na primjer, Filip pohađa nastavu. Prezent se tvori od prezentske osnove i dodavanja nastavaka. Am, em, jem, im. Prezent pomoćnog glagola biti glasi sam, si, je, smo, ste, su. A prezent pomoćnog glagola htjeti glasi ću, ćeš, će, ćemo, ćete, će. Sada je pred tobom jedan zadatak. Od tebe se očekuje da u 5 minuta ponoviš ovo o čemu smo sada razgovarali i napišeš 3 rečenice promatrajući ilustracije. Svaka rečenica treba biti u različitom vremenu. Zatim trebaš sprezati glagol zamišljam u sve 3 osobe jednine i množine prezenta. Za taj zadatak imaš 5 minuta. Zaustavi izlaganje. Kada si završio sa zadatkom, krećemo u drugi dio, nauči. Trebamo odgovoriti na ova 4 pitanja i naučiti što je perfekt, što je glagolski pridjev radni, kako se tvori perfekt i što je krnji perfekt. Da bismo to mogli zajednički ostvariti, prvo otvori svoj udžbenik i pronađi udžbeničku jedinicu perfekt i upoznaj se s tekstom. Pronađi naslov, pronađi podnaslov, pregledaj rubrike koje ti se nude u udžbeniku i vidi što je sadržaj pojedine rubrike. Zatim pregledaj postoji li pomoćni vizualni sadržaj, na primjer neki grafički organizator, mapa, tablica, fotografija ili ilustracija koja će ti pomoći u učenju. Za taj zadatak imaš 5 minuta. Zaustavi izlaganje. Pa krenimo redom. Koje se vrijeme izriče perfektom? To znaš već od ranije. Perfektom se izriču radnje u prošlosti. Na primjer, Filip je otputovao u prošlost. Promotrimo ove rečenice. Filip je otputovao u prošlost i Filip putuje u prošlost. Ako si postavimo pitanje kad se događa radnja u prvoj i u drugoj rečenici, onda će odgovor biti da se radnja događa u prošlosti za prvu rečenicu, je otputovao, a da se radnja događa u sadašnjosti u rečenici Filip putuje u prošlost. Promotri od koliko se riječi sastoji glagolsko vrijeme. U prvoj rečenici glagolsko se vrijeme sastoji od 2 riječi i znači da je složeno. U drugoj se rečenici vrijeme sastoji od 1 riječi i znači da je jednostavno. Prezent se tvori nastavcima, a perfekt se sastoji od 2 riječi. Mi ćemo sada vidjeti koje su to 2 riječi. Jedna od riječi je riječ je, a druga od riječi je riječ otputovao. Sam, si, je, smo, ste, su je nenaglašeni prezent pomoćnog glagola biti, a riječ otputovao je glagolski pridjev radni. Znači, perfekt se sastoji od 2 riječi i tvori se od nenaglašenog prezenta pomoćnog glagola biti i glagolskog pridjeva radnog. Sada ćemo vidjeti što je glagolski pridjev radni. Glagolski pridjev radni je riječ otputovao. On nastaje od glagola i izriče radnju koju netko obavlja. Tvori se od glagolske osnove i nastavaka. O, la, lo, li, le, la. Na primjer, otputovao, otputovala, otputovalo. Otputovali, otputovale i otputovala.
Muški rod osim nastavka o može imati i nastavak ao. Vrlo često se griješi u pisanju i izgovoru glagolskog pridjeva radnog, pa nije točno napisati i izgovoriti voljeo nego volio, volila nego voljela, želila nego željela, željeo nego želio. Učenici vrlo često kažu bio i htjeo, što je netočno. Točno je reći bio i htio. Prezent pomoćnog glagola biti. Rekli smo da je nenaglašeni prezent pomoćnog glagola biti sam, si, je, smo, ste, su. Međutim, ako nam se bilo koji od ova dva druga prezenta pomoćnog glagola biti javi uz glagolski pridjev radni, tada je riječ o perfektu. Na primjer, možemo imati i naglašeni prezent pomoćnog glagola biti i glagolski pridjev radni. Jesam otputovao. Ili možemo imati mječni prezent pomoćnog glagola biti i glagolski pridjev radni. Nisam otputovao. Svi ovi glagoli koji su označeni su u perfektu. Na primjer, otputovao sam na more. Nisam otputovao na more. Jesam li otputovao na more? Nisam li otputovao na more? Nije točno postaviti pitanje da li sam otputovao na more i je li sam otputovao na more. Najtočnije pitanje postaviti rečenicom jesam li otputovao na more. U njoj se perfekt sastoji od naglašenog prezenta pomoćnog glagola biti i glagolskog pridjeva radnog. Idemo promotriti što je krnji perfekt. Ako ovu šalicu doživiš kao perfekt, onda vidiš da se ovaj glavni dio šalice, ovaj ovdje, otputovao, to bi bio glagolski pridjev radni. Drugi dio koji se odlomio od šalice bi bio nenaglašeni prezent pomoćnog glagola biti. Što je krnji perfekt? Evo sam možeš zaključiti. Znači, to bi bio perfekt kojemu je jedan dio izostao, pa je on nepotpun. Krnji perfekt je samo perfekt koji se sastoji od glagolskog pridjeva radnog. Riječ krnji znači kojemu je dio odbijen, odnosno nepotpun. U krnjem perfektu nemamo pomoćni glagol biti. Krnji perfekt je najčešći u novinskim naslovima ili u naslovima općenito. Ako pogledaš ovaj naslov, lopovi ušli u minsko polje i ukrali 2 mine. Nedostaje pomoćni glagol, pa bi naslov s pomoćnim glagolom glasio lopovi su ušli u minsko polje i ukrali su 2 mine. Međutim, u naslovu je upotrebljen krnji perfekt, pa je pomoćni glagol biti izostao. Sada ponovno imaš jedan zadatak koji će trajati 5 minuta. Spreži glagole živjeti, prepoznati, mirisati u sve 3 osobe jednine i množine perfekta. Za ovaj zadatak imaš 5 minuta. Nemoj zaboraviti da se perfekt tvori od 2 riječi. Jedna riječ je nenaglašeni prezent pomoćnog glagola biti, a druga riječ je glagolski pridjev radni. I došli smo do dijela u kojem ćemo ponoviti ono što smo danas naučili. Trebao bi odgovoriti na ova 4 pitanja. Što je perfekt? Što je glagolski pridjev radni? Kako se tvori perfekt? I što je krnji perfekt? Da bi mogao odgovoriti na ova 4 pitanja, otvori udžbenik i pronađi udžbeničku jedinicu perfekt i pokušaj svojim riječima ispričati odgovore na ova 4 pitanja. Zaustavi izlaganje, za ovaj zadatak imaš 5 minuta.
Ovo je grafički organizator u kojem je prikazan perfekt i ono što trebaš znati o perfektu. Znači, perfekt je prošlo vrijeme, znači glagolski oblik koji izriče radnju u prošlom vremenu. Perfekt je složeno glagolsko vrijeme, sastoji se od dvije riječi. Sjeti se da se prezent sastoji od jedne riječi. Te dvije riječi su prezent pomoćnog glagola biti, sam si, je, smo, ste, su i glagolski pridjev radni koji završava nastavcima o, la, lo, li, le, la. Na primjer, sam završio, si završio, je završio, smo završili, ste završili i su završili. Prisjeti se i naše šalice i sjeti se što je krnji perfekt. To je perfekt kojemu nedostaje jedan dio, odnosno nedostaje mu pomoćni glagol. Krnji perfekt čest je u novinskim naslovima. Postoji još jedna situacija u kojoj se ne piše pomoćni glagol. Na primjer, kada je u rečenici više perfekata u nabrajanju, pomoćni se glagol navede uz prvi primjer i ne ponavlja se uz ostale. Pa bi rečenica glasila ovako: posjećivali smo, pisali, maštali i uzdisali. Došli smo do dijela gdje trebaš uvježbati sadržaje koje si danas naučio o perfektu. Pokazat ću ti strip. U tom stripu oblačići su prazni, a ti ih trebaš dopuniti tekstom prateći radnju. Upotrijebi 2 glagola u prezentu i 3 glagola u perfektu. Stripu trebaš dati zanimljiv naslov, ali taj naslov treba biti u perfektu, točnije u krnjem perfektu. Za ovaj zadatak imaš 15 minuta. Evo i stripa. Još jedan puta te podsjećam. Trebaš napisati naslov stripa u kojem treba biti krnji perfekt. Zatim trebaš upotrijebiti 3 glagola u perfektu i 2 glagola u prezentu i smisliti radnju koja će pratiti svaki kadar stripa. Dragi učeniče, nadam se da ti nije bilo teško. Do nekog novog virtualnog sata mašem ti na pozdrav. I zapamti, sve možeš naučiti. Ništa nije jače od tebe.